Umjesto dugogodišnje prakse da imami posjeću učenike u školskim učionicama, ove godine mjesto susreta bili su mektebi. Učenicima prvih razreda priređen je prigodan svečani zabavni program na kojem su im se obratili mostarski mualimi. Govorili su im o važnosti obrazovanja uopće, ali i o važnosti vjerskog odgoja. Otvorena vrata naših mekteba su zvanično danas, da kažemo, ovim programom otvorena, ali ona se zapravo nikada ne zatvaraju, ona su otvorena za svu našu djecu do kraja mektebske godine. Po bilo koje vrijeme da naša djeca mogu doći, svakako trebaju doći, posjetiti svoje mualime i upisati se u novu mektebsku godinu. Mekteb je u životu vjernika uvijek nekako uzimao posebno i značajno mjesto, tim više jer su se kroz mektebsku pouku polaznici mekteba odgajali i isprofilirali u zrele, odgovorne ličnosti, ličnosti koje su preuzimale teret društva na svojim plećima i uprkos tome prezentirali i predstavljali svoju vjeru, svoj narod i svoju domovinu u najboljem svjetlu. Mi smo skupa sa roditeljima svjesni kako izazova u kojima odrastaju današnja djeca. I upravo zbog toga da je današnja aktivnost koju smo priredili u mjesecu rođenja Allahova poslanika čini se još više značajnom i nadamo se ako bude da će ona prvenstvo imati za cilj da okupi nove generacije djece koja će ako bude biti oplemenjeni islamskim učenjem od strane svojih muallima. Ovo dosadašnje iskustvo u radu sa djecom otprilike nekih 60-ak upisanih, od toga svaka kupola je redovan broj, svakako doprinosi jednom odrastanju mualima koji svakako skupa sa svojom djecom dakle, uči i spoznaje određene stvari o svojoj vjeri, a naravno i kulturi i narodu kojem odrasta. Mekteb Karađozbegove džamije se odvija u prostorijama nekadašnje Karađozbegove medrese. Mi trenutno imamo dvije učionice na raspolaganju i tri grupe koje su formirane ovdje u našem džamatu. Do sada smo postigli zapažene rezultate, prva, druga i treća mjesta u općem znanju i učenju kirajeta, učenju Kur'ana. Mi smo prije sedmicu dana organizovali ljetni mektebski kamp za sve naše polaznike. To je zapravo bio čas prije samog upisa i na taj način smo nastojali da našu djecu motivišemo, da oni dođu u mekteb i svakako izvrše jedan vid pripreme za novu mektebsku godinu. Taj ljetni mektebski kamp je izuzetno bio zanimljiv za njih, imali smo zanimljive korisne aktivnosti i svakako nadamo se da će to povećati broj upisane djece u narednom periodu. U Mežlisu Islamske zajednice Mostar na ovaj način pokušavaju poslati jasnu podršku roditeljima da ispune jedan od važnih životnih emaneta na polju odgoja i obrazovanja svoje djece, nadajući se zato obilnim nagradama i milosti od svevišnjeg Boga i na ovom i na budućem vječnom svijetu. Među ostalim tematskim cjelinama tu su zapravo prvenstveno i kuranske dove koje mualimi podučavaju svoju djecu. Recimo dova, dio kuranskog ajeta iz sure Taha, gdje svevišnji gospodar kazuje vekur rabbi zidini ilma, reci ti moje znanje proširi ili povećaj. Ili recimo na drugom mjestu gdje uzvišeni stvoritelj u suri Ikre zapravo poziva imperativnom formom čovjeka da širi, da čita prvenstveno, pa onda da samim tim čitanjem proširuje svoje vidike i horizonte. Na tom tragu mi smo zaista zahvali, drago mi je Bogu, što djeca su prepoznala značaj mekteba i evo trudimo se zaista da ostavimo jedan lijep trag po kojem će nas i potonje generacija ko bude spominjati. Mektebska nastava na području Mežlisa Islamske zajednice Mostar je počela proteklog vikenda, a upis traje do početka narednog mjeseca. Kao i prethodnih godina i ove je planirana zajednička mektebska olimpijada na kojoj učestvuje oko 1000 polaznika mektebske nastave.